Pa posjetiteljima želim da se osjećaju prekrasno u ovom prekrasnom prirodnom ambijentu rijeke Drave, starog rukavca Drave. U biti to je taj dravski strmec, kako se uvijek govorilo, i da uživaju tu i da gledaju. Svaki umjetnik radi na svoj način, znači tu mogu od cirka 15 do 20, zavisi koliko umjetnika ima svake godine, pogledati. Svaki radi na svoj način, da tu dolaze ljudi iz cijelog svijeta i da jednostavno uživaju u njihovim radovima. Pa budućnost je zacrtana već 99. kad sam ja došao, kupio taj komad zemlje i tu sam kleknuo i rekao da ću tu sad sve što sam tolike godine putovao vlakom da bi nešto naučio, sve da tu se bude moglo na licu mjesta učiti u našoj Podravini, da ne trebamo trčati u Zagreb, u Grac ili Udine kako sam ja išao, da jednostavno bude Ježkovo edukativni centar. I on je već za sada u biti u povojima, ali tu nastupa moj Marko koji je od 3 godine u radionici, koji je fakultetski obrazovan, koji će nastaviti taj dio. Znači, tu je ciljano da neće samo tu učiti od Dragutina, Ciglara i Marka, nego će učiti, mi ćemo tu dovoditi najeminentnije, kao što radimo i do sada, najeminentnije umjetnike iz čitavog svijeta. A po mojemu mišljenju jako puno, na sve moguće načine. Tu su uključeni sve predškolska djeca, školska djeca, studenti, starije osobe, sve. U biti cilj je ovu ljepotu Podravine prikazati ljudima, a meni vam je došlo u 7. razredu jedan autobus djece iz Koprivnice gdje je od 38 učenika 12 njih nije nikad vidjelo rijeku Dravu. Tužno i žalosno. Znači, to je cilj svega da bi jednostavno tu rijeku Dravu i ovo bogatstvo Podravine čim više pokazali svijetu i jednostavno na jedan način te ljepote zadržati u takvom stanju koji je, da budemo svi, da tu rijeku Dravu držimo kao kap vode na dlanu i da jednostavno da smo sretni kad ljudi odlaze odavde, da govore da će se opet vratiti. To je bit svega.